Otisak s čela ili skull crusher. Ovo je, meni osobno barem, jedna od najboljih vježbi za razvoj tricepsa. Barem njena varijacija koju ćete vidjeti u drugom dijelu videa. A sad ću vam pokazati kako se izvodi. Dakle, potrebna nam je za šipka i klupica. Sjedamo na klupicu, primamo šipku. Ono što je važno prilikom izvedbe da su vam nadlaktice cijelo vrijeme okomite na pod i spuštate uteg prema čelu. Ono što je važno prilikom izvedbe da vam se ne dogodi da vam nadlaktice pobjegnu prema naprijed. Dakle, uvijek okomito ili blago prema iza. Sad ću vam pokazati još jednu varijaciju ove vježbe kako možete još dodatno produljiti pokret. Na ovaj način uključujete dodatno triceps jer ga istežete tokom pokreta. To vam izgleda ovako. Dakle, šipku spuštate malo iza glave. I zabacujete iznad. Probajte se zamisliti kao da bacite loptu. Ovo je bio otisak s čela.